Dobar dan. Pitanje koje ću postaviti, ali mi bježi sa prvog slajda jer se valjda srami samog tog pitanja, nisu svi bankari zli. Alternativna ideja je bila etično bankarstvo, znači to je bio alternativni naslov, međutim ljudi su također rekli bankarstvo pa etično, šta je to, da li je to uopće moguće? Stvar je u tome da, evo, ja sam sam također se zapitao više puta da li je takva neka stvar obično prodavanje magle ili nije. Ali što se tiče prodavanja magle, tu sam isto na neki način ekspert. Baš mi je bilo drago što je, evo, moj govornik prije imao puno sličnosti u svojoj priči sa mojom pričom. Od malena sam, ne znam, prvo htio naravno biti vatrogasac, onda u nekom trenu poželite biti nešto do više od toga. Ja sam se izabrio, želim biti znanstvenik. Zbog toga sam došao, počeo studirati fiziku, međutim fizikom se nikad nisam bavio, također sam spletom okolnosti završio u inozemstvu, živeći nešto što nije američki san, međutim nizozemski san bi se mogao nazvati, konceptualno nije nimalo daleko od toga. Raditi kao konzultant u financijskom sektoru, primanja su odlična, uvjeti su prekrasni, zapravo sve što poželite možete dobiti i čini vam se da je, evo, cijeli život pred vama. Međutim, tako kao konzultant sam završio u bankarskom sektoru. Počeo sam se baviti bankama, počeo sam razmišljati što zapravo banke jesu i došao sam do jedne prilično zanimljive spoznaje, da je banka zapravo najbolji biznis na svijetu. Da vi možete u banci, evo, u kojem drugom biznisu vi sami donesete novac i još plaćate čovjeku, to jest banci, što je taj novac kod vas. Onda, osim toga što ste zapravo svoj novac dali, taj novac koji ste dali se ulaže u razne stvari, kao na primjer nekakve projekte koji zarađuju bankarima još više novaca. I cijeli višak koji ste ostvarili se ulaže u još dionice, zatim razne financijske proizvode, usluge i ostvarujete još više novaca. Znači vi zapravo ne morate ništa raditi, nego jedino skupljati novac od drugih ljudi, upravljati tim novcem i cijelo vrijeme višak stavljati negdje za sebe i za svoju svrhu. Čovjek se zapita da li to ima smisla, da li je to zapravo ono što bismo sa bankarstvom željeli postići. Ako gledate, na primjer, koja je uloga banaka u društvu, to su znači čuvari našeg zajedničkog novca, a što mi od tog novca imamo? Imamo jako malo u nekom trenu. Možda dobra ilustracija tog pitanja je recimo istraživanje koje je gospodin profesor Richard Werner, bio sam na jednoj konferenciji koja se zvala Transforming Finance u Londonu prošle godine. Profesor Werner radi na Southampton sveučilištu, tamo je direktor Instituta za bankarstvo i on je proveo jedno istraživanje. Pitao je svoje zapravo ispitanike, znači ljude u Velikoj Britaniji, da što mislite tko stvara novac? I sad naravno ljudi malo se razmisle, bilo je nekoliko ponuđenih odgovora, ispalo da je 70 i nešto posto ljudi mislilo da novac stvara britanska vlada. Osim toga bilo je još recimo 10% koji su mislili da stvara Narodna banka Engleske i ne znam, 7-8% koji su mislili da stvara kraljica i 2 ili 3% ljudi je mislilo da novac stvaraju obične banke generalno. Sljedeće pitanje je bilo što mislite da li bi se stvaranje novca trebalo prepustiti privatnicima, znači mimo nadzora države, da privatne institucije mogu kako požele stvarati novac i na taj način upravljati ekonomijom. Odgovor od 95% ispitanika je bio ne, nipošto, kakav je to način da sada bilo tko tu sa ceste, ukoliko ima dovoljno sredstava i resursa, može stvarati novac i na taj način zapravo određivati sudbine svih nas. Međutim, to je upravo ono što se danas događa. Događa se da novac stvaraju komercijalne banke. U toj istoj Velikoj Britaniji samo 5% novca koji trenutno postoji u opticaju je stvoren kroz ove procese od Narodne banke Engleske. Zapravo to nije Narodna vjerojatno banka, nego Kraljevska banka Engleske, međutim razumjeli ste, to je ekvivalent Hrvatskoj narodnoj banci. Cijeli ostatak od 95% novaca je stvoren od strane banaka kroz kreditiranje, kroz zapravo nekakav virtualni kreditni novac. Koja bi tu mogla biti alternativa? Naravno, čovjek se zapita, ako nam komercijalne banke ne odgovaraju, da li postoji nešto drugačije, da li postoji nešto što bismo mogli napraviti, a da preuzmemo kontrolu nad time. ona recimo neka naivna potpuno ideja je, pa mogli bi osnovati svoju banku. Ono, zašto da ne? Znači, ako nam se ne sviđaju banke kakve su danas, zašto ne bismo napravili novu banku koja bi radila upravo ono što mi želimo? Međutim, onda naravno ljudi vrlo često žive u nekakvim svojim, recimo, mentalnim okvirima, mentalne barijere si grade na sve strane i kažu pa i ovaj osnovat banku, pa to ne može bilo ko, za to trebate imati već jako puno novaca, naravno banka je jako puno novaca, morate imati taj novac od nekud, pa onda ako gledate što sve morate imati u banci, morate imati nekakve jako skupe i komplicirane informatičke sustave, morate imati jako puno zaposlenika, morate imati sefove, mramorne urede sa zlatnim kvakama, sa debelim neprobojnim staklom itd. itd. To nije nešto što bi bilo ko mogao napraviti. Međutim, zapravo kad čovjek razmisli, ode korak dalje i pokuša razmisliti što je to i kako se osniva banka, stvar je da to je zapravo potpuno isto kao osnovati bilo šta drugo. Imate određene uvjete, imate zakon koji propisuje koji su ti uvjeti, imate jednostavno set propisa i kao ono, kad otvarate kafić trebate gledati jedan po jedan kako mogu riješiti. Imate u kafiću sanitarnu inspekciju, morate, ne znam, imati poreznu inspekciju, sve živo. Kad osnivate banku imate potpuno istu stvar, možda evo, nekoliko stvari više ili malo više stvari više, ali konceptualno nije nemoguće. I tako smo evo s kolegama došli na ideju stvoriti nešto što je bila banka koja se ne temelji na svemu ovome što komercijalne banke rade, koja se temelji na otvorenom kodu, znači što se tiče softvera, ali ne samo softvera, nego cijele ideje na nečemu što će koristiti zajednici, a cijeli pojam otvorenog softvera zapravo i pristupa open source-a je izuzetno kompatibilan sa resursima zajednice i razmišljali smo što bi ta banka trebala raditi. Evo, vrlo jednostavno, ta banka trebala služiti zajednici. Ako uzmemo da je primarna funkcija ekonomije ostvarivanje potreba zajednice, potreba građana koji u toj zajednici žive, onda se prirodno nameće da je banka kao financijski instrument zapravo nešto što bi također trebalo koristiti i služiti zajednici. Da bi to moglo na taj način funkcionirati, banka bi trebala biti u vlasništvu ljudi iz zajednice, trebala bi biti servis, ono što danas vrlo često čujemo kako banke nude proizvode. Onda se zapitate pa dobro šta je to točno taj bankarski proizvod koji se ovdje nudi. Ispadne da zapravo proizvod je evo ništa, ne nešto što se zove proizvod, međutim je zapravo usluga. Znači stvar je da banka pruža usluge koje omogućuju onima koji rade proizvode, da te proizvode ostvare. I to na taj način treba i percipirati. Ukoliko bismo sad proveli sat vremena i sjeli recimo razmišljali kako bi banka trebala funkcionirati, jer naravno, evo, koliko od vas je zadovoljno kako danas banke funkcioniraju? Vjerojatno malo, a jedan, evo vidio sam tamo neko, mi ćemo poslije porazgovarati, međutim, većina očito nije. Vjerojatno bismo došli do vrlo, vrlo slične ideje, da bi banka trebala novcem upravljati na način da se ulaže u stvari koje stvaraju novu dodanu vrijednost, znači nekakvi proizvodni procesi, nekakva poljoprivreda, nešto od čega mi imamo koristi, da bi ta nova dodana vrijednost koja se stvori trebala također biti distribuirana u nešto što je u zajednici od interesa, u višu razinu socijalnih usluga, u škole, u bolnice, u ceste, u nešto zapravo što diže kvalitetu života, a kvaliteta života je ono što ljude čini sretnima. To nije sama količina novca. Možda, evo, recimo, za spomenuti je tu isto, gleda se da li bi takav sustav mogao biti održiv, da li bi mogao biti profitabilan. Naime, ovo tu nije samo nekakav san. Recimo, kada ljudi počnu gledati, u Europi postoje banke koje funkcioniraju na taj način, postoji i njihova federacija, postoje banke koje zapravo nikada nisu niti počele poslovati na neki drugi način. Naprimjer, razgovarao sam također na jednoj konferenciji sa gospodinom Thomasom Kajdelom, on je predsjednik Njemačke federacije Sparkasse, znači stambenih štedionica, i zapravo on je rekao, evo, nama su 2000. godine ili ono 2002. pričali, mi smo kao dinosauri, vi jednostavno ne znate gdje je lova, zato jer mi ulažemo u lokalnu zajednicu, ne kockamo se na tržištima novaca, na tržištima kapitala, ulažemo u konkretne projekte koje ljudi iz te zajednice imaju i nismo toliko profitabilni kao druge puno veće komercijalne banke. Rekli su, vi ste kao dinosauri, vi ćete propasti. Ne znate gdje je lova. I što se dogodilo kasnije, 7-8 godina kasnije, sve te banke koje su se njima smijale, su tražile pomoć, bile spašavane od strane države, bile otpuštale zaposlenike, bile potpuno pred raspadom, a te štedionice su i dalje poslovale kao što već posluju 200 godina. Zapravo nisu imale nikakvih problema, jednostavno zbog toga što nikada nisu otišli u razinu špekulacija. Kakva bi bila zapravo razlika između tih komercijalnih banaka i etičnih banaka ako gledamo na nekom osnovnom nivou? Na primjer, komercijalne banke jako puno rade sa novcem. Imate jako puno keša na sve strane kada gledate, znači, sa fizičkim novcem. I taj novac naravno košta. Ako vi gledate koji su sve uvjeti, tu se vraćamo na onu priču što trebate imati za osnovati banku, ukoliko imate novac, fizički novac, morate imati bankomate, morate imati sefove, morate imati zaštićena mjesta gdje se taj novac nalazi, morate imati transport, morate imati brdo kombija koji voze se na sve strane sa 3 naoružana zaštitara koji taj novac prenose. Međutim, tehnologija je danas ovdje da to uopće nije potrebno. Danas se transakcije mogu raditi internetom i što više, ako gledate koji je realan trošak poslovanja internetom, on ne postoji. Zapravo ovo što banke danas naplaćuju troškove transakcija, to je porez na promet elektronima, ajmo to tako nazvati. Jednostavno, cijeli taj fizički dio sredstava i trošenja novca ne bi trebao postojati. Ukoliko gledamo, spomenuli smo institucije, znači institucije koje su mramorne, koje imaju skupe prostore, koje imaju brdo zaposlenika, koliko zapravo su one potrebne? Koliko je potrebno imati brdo zaposlenih na nekim šalterima gdje često dođete pa čekate pa ste nezadovoljni pa pitanje da li uopće možete obaviti svoj posao, kad se zapravo jako velik dio toga može obaviti kroz društvenu mrežu. Ako vi gledate koliko ima institucija i koliko ima ljudi koji bi mogli obavljati neki dio bankarskih usluga, kad bi za to bili odgovarajuće educirani, koji rade već u postojećim institucijama, kada bi se njih moglo umrežiti kroz društvenu mrežu i raspodijeliti te funkcije banke i dijelom u evaluaciji projekata i u kontaktu sa ljudima i ne znam, evo, možda najbanalni primjer, u suradnji sa nekakvim udrugama civilnog društva koji se brinu za ljude sa posebnim potrebama, starije, koji bi mogli biti njihovi osobni bankari koji njima idu kod kuće i rješavaju bankarske usluge, vi možete u potpunosti eliminirati ovaj veliki trošak koji banke danas imaju, a biti praktički prisutni bilo gdje na terenu. Isto tako, ono što je možda i konceptualno najvažnije, da su banke danas usmjerene na novčani rast, znači na rast koji samo stvara i treba stvoriti profit, a zapravo ono što bi trebalo biti, zbog čega se bankama je originalno omogućeno da stvaraju novce, je upravljanje rizicima. Banke su te institucije koje bi trebale biti dovoljno pouzdane da mogu prepoznati gdje je rizik i da ulažu u projekte koji onda sa dovoljnom vjerojatnošću taj rizik mogu vratiti. Međutim, banke bi mogle ići korak dalje i to na način da proaktivno pomažu u smanjivanju tih rizika. Na način da, recimo, evo, kada dođete u komercijalnu banku, imate nekakav projekt koji je njima prerizičan zbog toga jer nemate dobar distribucijski lanac, nemate dobrog project menadžera i jednostavno banka ne razumije o čemu vi radite. Kad biste došli u etičnu banku, etična banka bi rekla: ovo je možda dobar projekt, međutim vi stvarno nemate dobar distribucijski lanac, nemate dobrog project menadžmenta i možda vam fali još nešto. Međutim, mi smo ovdje partneri, znači mi u projekt ulazimo kao partneri, možda mi kao banka vama možemo pomoći i naći, vidjeti da li mi znamo nekog, da li u sustavu banke, ekosustavu banke imamo znanja koja mogu to što vi ne znate pokriti i time ostvarite win-win-win situaciju. Vi ste dobili nešto, neka znanja koja niste znali, a trebaju vam za uspješno ostvarivanje projekta. Banka ima manji rizik, zbog toga to što je bio rizik više ne postoji, a čovjek koji taj rizik smanjuje je dobio dodatan posao. Znači, taj nekakav shift u razmišljanju u etičnim bankama može napraviti ogromnu razliku. Koje bi bile vrijednosti da cijeli taj sustav funkcionira? Znači, vrijednosti je kako da banka bi trebala biti služiti zajednici, znači biti upravljena od strane zajednice, znači da bi trebalo poštovati nekakve demokratske načela, biti upravljena sa principom jedan čovjek jedan vlasnik strane zajednice. Da bi ta zajednica imala povjerenje u to što banka radi, da bi znala u što ulaže, to treba biti transparentno. Znači, ukoliko imate nešto što je investicije koje su od koristi za zajednicu, pitanje je zašto ne biste to objavili na internetu, čisto da svi vide. Ako radite dobre stvari, onda nema razloga toga se sramiti i ne objaviti. Ukoliko nešto želite sakriti, možda to i nije tako dobra stvar. Također, uloga u društvu, to smo spomenuli, društveno poduzeće i ona upravljanje rizicima. Znači, banka je ta koja zapravo može omogućiti da stvari koje inače imaju manje vjerojatnosti za uspjeh, ukoliko se pomognu sa kapacitetima banke, imaju sad više vjerojatnosti za uspjeh i možda nekakvi start-upovi ili inovativni projekti ili nešto što inače ne bi mogli biti financirani uz pomoć od strane banke, jednog takvog solidarnog sustava bi mogli se razviti. Da li je to moguće u Hrvatskoj? To se često zapitaju, naravno. Evo, ovi ljudi ovdje vjeruju da je. Ja se nadam da sam uspio neke od vas uvjeriti. I hvala vam na pažnji i ugodan dan dalje.